Poštovani gledatelji, dobrodošli u središnje vijesti. U posljednja 24 sata zabilježeno je 759 novih slučajeva zaraze koronavirusom u Hrvatskoj, a 43 osobe su preminule. Aktivnih slučajeva sada je 4903, na bolničkom liječenju nalazi se 2048 pacijenata, a njih 185 je na respiratoru. Do sad se oporavilo više od 211.000 bolesnika, njih 789 samo u posljednja 24 sata. U ponedjeljak 18. ovog mjeseca počinje škola, a kako će ona izgledati pojasnio je resorni ministar. Uglavnom sve će ovisiti o cijelom nizu kriterija, epidemiološkoj slici, odluci svake pojedine županije, ali i razredu. Primjerice, osnovnoškolcima od 1. do 4. razreda preporuča se nastava uživo u učionicama, tako i 4. razredima srednjih škola zbog priprema za državnu maturu. Ostalima se preporuča online nastava, ali naravno sve će ovisiti i o epidemiološkoj slici u svakoj pojedinoj županiji. Nakon produljenih zimskih praznika, kako bi se na taj način usporilo širenje koronavirusa, učenici bi se u ponedjeljak 18. ovog mjeseca trebali vratiti u svoje školske klupe. No neće svi, plan je pojasnio resorni ministar. Nastava za učenike od 1. do 4. razreda počinje licem u lice, dakle djeca od 1. do 4. razreda idu u školu. Ali jednako tako i učenici 4. razreda srednjih škola iz potreba čim bolje pripreme završnog razreda zbog državne mature. Učenici završnih razreda srednjih škola, napominje ministar, na nastavu će pod pojačanim epidemiološkim mjerama, jer će mjesta u školama biti na pretek. Što znači da će se moći osigurati dovoljno velika distanca između učenika u pojedinim razredima, s obzirom da će škole, odnosno ostali razredi od 1. do 3. biti u ovoj prvoj fazi online, i s time mislimo da smo itekako smanjili mogući rizik od širenja epidemije. Dakle, svi ostali osnovnoškolci od 5. do 8. razreda te srednjoškolci od 1. do 3. nastavu će u prvoj fazi drugog polugodišta pratiti od kuće. Ministar se nada da će sve to pomoći da se epidemiji što prije stane na kraj. Za sada su te brojke, ajmo reći, dobre, i ako se one ovako nastave uz ove sve poduzete mjere cijepljenja koje je počelo, mislim da bismo mogli vrlo brzo vidjeti sve učenike u školama. Posebno je bilo riječi o Zagrebu, pogođenom ne samo zagrebačkim, već i petrinjskim potresom. Ako malo pogledate po gradu, vidjet ćete da su se radovi na uklanjanju određenih prijetećih dijelova fasada iz grada intenzivirali. I ono što sam ja danas dobio uvjeravanja da će ti opasni dijelovi zgrada biti, naravno govorimo o centru grada, sanirani, a tamo gdje to ne bude bilo do kraja moguće, riješit će se sa onim posebnim skelama, dakle one skele koje onda naprave tunel pa da se onda sigurno može ispod njih prolaziti. Sisačko-moslavačka županija teško stradala u potresu bit će veliki zalogaj za ministarstvo, no Fuchs se nada da će se i tamo nastava moći održati. Postoji mogućnost da se određenim preslagivanjem unutar tih škola osigura i ovakav način izvođenja nastave kako smo zamislili i predložili. Ne bi bilo loše, s obzirom da bi se onda isto tako djeci i kolektivno onim koji dođu u školu od 1. do 4. pružila i određena psihološka pomoć. Naravno da to uključuje i ono što se preporuča u svim školama, to je ona vježba protupotresna prvi ili drugi dan. Doduše, sve su to preporuke resornog ministarstva, jer će na kraju sve diktirati epidemiološka situacija u svakoj pojedinoj županiji. Naša djeca u epicentru vaše nebrige. Poruka je to koju roditelji učenika osnovne škole Jure Kaštelana imaju za gradske čelnike.
Potresi koji posljednjih dana redovno tresu Sisačko-moslavačku županiju, a i tekako ih se osjeća i u Zagrebu, samo su kap koja je prelila čašu njihovih problema s ustanovom u kojoj njihova djeca slušaju nastavu. Stara zgrada, polumontažni objekt star više od 50 godina, u trenutnim je okolnostima prijetnja svima koji borave unutar nje. Više u prilogu. Sigurna škola za sve. Želja je to inicijative roditelja za osnovnu školu Jure Kaštelana, koji svakodnevno strahuju za sigurnost i zdravlje svoje djece dok borave u školi. Ono što prvo zapravo danas želimo reći da nam je fakat dosta. Dosta nam je osjećaja straha i zabrinutosti. Dosta nam je izostanka reakcije nadležnih. Želimo da naša djeca idu u sigurne škole i ne želimo doslovno biti prisiljeni djecu slati u nesigurne škole. Svakodnevna podrhtavanja tla samo dodatno uvećavaju mogućnost nastanka velike štete na ovoj školi. Za ovu tu našu školu koju vidite još je 2012. utvrđeno zapravo da ona ne posjeduje odgovarajuću seizmičku otpornost. Naša škola puca u normalnim uvjetima. Ona ima jako loše temelje, njen pod puca po čitavoj dužini i svakog ljeta, recimo kad se povuku vode, kad popusti tlo, imamo nove pukotine na zidovima. I sad iz tog razloga ona je preodređena za rušenje dobrog dijela građevine, rekonstrukciju i onda dogradnju. Stoga, nakon nekoliko godina prozivanja, slušanja, obećanja, odlučili su tražiti konkretne poteze. Znači, zahtijevamo statičku analizu svih školskih objekata na području grada od strane neovisnih stručnjaka i da onda ti rezultati budu transparentni, da budu dostupni široj javnosti. Zatim želimo osiguranje odgovarajućeg okruženja za djecu i za sigurno provođene nastave za to vrijeme dok se te analize rade. Naime, te analize i traju određeno vrijeme. No sve to s velikim naglaskom, izrečenim po dosadašnjem iskustvu, bez estetskih zahvata, napravite konkretnu obnovu, poručuju roditelji. Želim gradonačelniku, gospodinu Bandiću, zatim pročelniku Gradskog ureda za obrazovanje, gospodinu Lovriću, ministru obrazovanja, gospodinu Fuksu i svim nadležnim službama poručiti. Dajte prestanite sa nevažnim, nebitnim i estetskim ulaganjima. Počnite ulagati u vrtiće i škole. Počnite živjeti tu realitetu. I na kraju počnite brinuti o dosljednoj provedbi prava djeteta na sigurnost. Škola uskoro otvara svoja vrata za sve učenike nakon praznika. U kakvom će ju stanju dočekati, mnogi se pitaju, no ujedno su sigurni. Ova škola nije sigurna za djecu niti djelatnike. A o stanju gradskih škola govorili su i zagrebački SDP-ovci. Traže da se sve školske zgrade detaljno pregledaju. Velik dio njih, manje ili više, načeo je zagrebački potres iz ožujka prošle godine, a dodatno im je štetu, sumnjaju SDP-ovci, nanio i jaki petrinjski potres iz prosinca. Odgojno-obrazovne ustanove u gradu Zagrebu nisu sigurne, tvrde gradski SDP-ovci, a roditelji su, kažu, zabrinuti za svoju djecu. Stoga traže odgovore od gradskih vlasti. Zašto smo danas ovdje? Zato da predamo zaključak o stanju koji tražimo od grada Zagreba, da nam da cijeli popis i stanje odgojno-obrazovnih ustanova u gradu Zagrebu, o kojima smo zapravo i pričali, a to je ustanove koje danas možemo vidjeti su derutne, nisu obnovljene od potresa još prošle godine, a sada smo nažalost imali i nastavak, to je drugi potres u prosincu. Prije tjedan dana poslali su prijedlog za sazivanje izvanredne sjednice Gradske skupštine i tražili od predsjednika Mislava Hermana da ne odugovlači. Da situacija nije za odugovlačenje, nego da je nužno da se žurno sastane Gradska skupština, da se donesu određeni zaključci, jer potres koji se dogodio 28. i 29. prosinca ostavio je velike posljedice i na grad Zagreb. Nažalost, predsjednik Gradske skupštine i gradski HDZ ignorirali su taj naš prijedlog. Danas je došao poziv za sjednicu predsjedništva skupštine, ali tek sljedeći ponedjeljak. Dakle, 13 dana od zahtjeva, to je, smatra Mišić, poruka građanima Zagreba da HDZ nije briga za njih.
dječji vrtić Bajka u gradskoj četvrti Trešnjevka Jug, koji se nalazi u stambeno-poslovnoj zgradi, gdje ste mogli vidjeti dijelovi fasada kako vise i predstavljaju ozbiljnu opasnost kako za djecu, zaposlenike vrtića, tako i za roditelje i sve ostale građane. Drugi primjer je osnovna škola Horvati, jedna od starijih škola u gradu Zagrebu, koju je ovaj potres ostavio velike, velike štetne posljedice. Novo polugodište kuca na vrata, a škole, tvrdi Maras, nisu sigurne. Danas su roditelji u gradu Zagrebu dvostruko zabrinuti. Jedna stvar je poslati djecu u školu zbog stanja sigurnosti i škola i zgrada koje su dodatno potresom u Petrinji narušene, i ja mislim da ne treba biti preveliki građevinski stručnjak da pogledate kako te zgrade izgledaju i kako iznutra su se pojavila neka nova i izvana oštećenja. A kad smo kod SDP-a, 2013. je u Zagrebu usred predizborne utrke promijenio gradonačelničkog kandidata. Umjesto Davora Bernardića uletio je tada aktualni ministar zdravlja Rajko Ostojić. Pobjedio je Milan Bandić. 4 godine kasnije SDP u Zagrebu nije imao svog kandidata, već je za gradonačelnicu podržao HNS-ovu Anku Mrak-Taritaš. Pobjedio je Milan Bandić. Ove godine, iako se izbori bliže, SDP još uvijek nije istaknuo kandidata, pa smo pitali prvog zagrebačkog SDP-ovca Gordana Marasa što se čeka. Što se tiče SDP-a, odnosno izlaska na izbore, mi ćemo u narednih 2 tjedna imati sjednicu gradskog odbora i donijeti odluku o tome ko će biti kandidat za gradonačelnika. I uvjeren sam da ćemo imati, naravno u pregovorima smo još sa potencijalnim partnerima koji su i prije pregovarali sa nama. Znači, bez obzira što koalicija s Možemo nije uspjela, odnosno Možemo hoće ići sami na izbore. Mi ćemo razgovarati i razgovaramo i sa kolegicom Ankom Mrak-Taritaš i sa kolegom Petekom i sa ostalima koji su još spremni ponuditi promjenu gradu Zagrebu. U naredna 2 tjedna ćemo dogovoriti i izlazak na izbore, odnosno da li idemo u koaliciju, ko će biti kandidat za gradonačelnika grada Zagreba u ime SDP-a i te koalicije. Znači, to će biti osoba iz SDP-a koju potvrdi gradski odbor. Pa ja sam predsjednik gradske organizacije, znači to je najnormalnija mogućnost, i voditi stranku na izbore obično vodi osoba koja ima legitimitet za to. Znači, s te strane, kako bi rekao, to je ono što će gradski odbor odlučiti. Za 2 tjedna ćete čuti i službenu odluku, ali ja sam spreman preuzeti tu vrstu odgovornosti. Eto. Korona epidemija i dalje je tu, a s njom su tu i stroge mjere Nacionalnog stožera civilne zaštite, koje su između ostaloga zatvorile sve ugostiteljske objekte u zemlji. Vrijeme prolazi, ugostitelji i dalje svoj posao ne mogu raditi i sve im je teže. Pomagali su unesrećenima na Banovini besplatno, no ostali su i bez tog posla jer ga je preuzela država, ali ne besplatno. Više će nam reći naš današnji gost, gospodin Dražen Biljan iz Nezavisne udruge ugostitelja. Gospodine Biljan, dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, čekali smo 2021. kao neku spasonosnu godinu, dočekali smo je, ali evo, mjere su i dalje tu do kraja mjeseca, ugostitelji i dalje ne rade. Znamo li do kada, jeste li u kontaktu sa stožerom? Nažalost, ne znamo. Kontakt kao takav je prekinut ovu jesen. Upućen je poziv u više navrata naše vladi da nas pozovu na razgovore, da vidimo u kojem smjeru će otići to popuštanje mjera ili početak našeg rada. Nažalost, još uvijek čekamo njihov poziv na razgovor. Od početka pandemije, od kako nas je sve zatvorila, pa tako evo posebice i ugostiteljske objekte, i vlada, odnosno i država i grad Zagreb dali su neke mjere pomoći ugostiteljskim objektima, no to je više za radnike bilo usmjereno. Kako onda preživljavaju vlasnici obrta? Kako dakle ugostitelji preživljavaju cijeli ovaj period? Vrlo teško, odnosno nikako. Mjere su propisane. Mjere su donešene za očuvanje radnih mjesta naših djelatnika. Određene su nekakve mogućnosti pomoći nama, poduzetnicima, vezano za nepokriće, za pokrivanje nekakvih fiksnih troškova. Međutim, od toga još uvijek ništa. Što se tiče mjera za očuvanje radnih mjesta, velika brojka naših kolega još uvijek nije dobila mjere potpore za očuvanje radnih mjesta za mjesec listopad ni za mjesec studeni. Tako da su naši kolege na izmaku snaga.
Što se tiče novci, iako su rečeni da će doći i dalje... Jesu, mjera je propisana, ali kažem, veliki broj naših kolega ugostitelja, odnosno i kolega iz drugih djelatnosti, još uvijek nisu dobili mjere potpore za mjesec listopad, pa tako i za mjesec studeni. Što se tiče fiksnih troškova za nas poduzetnike, propisane su, određene su nekakve, mi smo imali vrlo intenzivne pregovore na koji način će država pomoći nama poduzetnicima, pošto su ovo bile mjere za očuvanje radnih mjesta naših djelatnika. Što se tiče fiksnih troškova, fiksni troškovi se pokrivaju za 12. mjesec. Računi su sada počeli stizati u siječnju, ovoga na naplatu. Ovoga valuta je sada u ovome mjesecu. Međutim, situacija je tu vrlo teška. Naši računi su prazni. Kako da platimo fiksne troškove za 12. mjesec kada prihoda nema mjesec i pol? Mi smo stvarno na izmaku snaga. Ono što smo mi molili i u razgovorima posebno isticali kod naših uvaženih ministara. Fiksne, znači računi nas ugostitelja su prazni. Moramo plaćati naše fiksne troškove. Ako su računi prazni, moramo u pozajmicu. Otvorila se linija COVID kredita. Privatno posuđujemo. Zašto ja moram izvaditi, odnosno dobiti kredit COVID da bi platio fiksne troškove koje će mi država u roku 60 dana refundirati? Molim vas, gospodo, platite odmah te fiksne troškove. Zašto da idemo u još veće dubioze? Zašto da uzimamo nove kredite da bi platili fiksne troškove? Pa tek onda, plaćajući te fiksne troškove, mi šaljemo te naše račune plaćane i dokaze o plaćanju našoj vladi kako bi nama to refundirali. Zar nije jednostavnije i brže automatski odmah platiti te naše troškove? Da, dok ste pregovarali zapravo i te mjere koje jeste dobili, da. U igri su bile i druge. I sa gradom Zagrebom i sa vladom ste pregovarali o manjem PDV-u, neplaćanju najmova gradskih... Tako, tako je. Pa PDV, mi za niži PDV kako bi mogli rentabilno poslovati, pričamo sa našom vladom već 2 godine. Sada je specifična situacija. Eto, i COVID nas je pogodio. Dogodila se strahota sa tim potresom na našoj Banovini. Stalo je razmišljanje o PDV-u. Ali to je ključno da se pomogne poduzetniku. Ključno je nama, ugostiteljima, rasteretiti nas porezno. Kako bi vi nas rasteretili, mi bi prodisali. Stvorila bi se sredstva za likvidnost, stvorila bi se sredstva za očuvanje radnih mjesta naših djelatnika, za dizanje plaća i za novu dozu investicija u turizmu. Mi smo jak sektor u sektoru, odnosno u djelatnosti turizma. Što će se prvo otvoriti nakon završetka ovoga COVID-a, mi vjerujemo ove godine? Prvo se budi turizam. Dajte nam, vlado, pomozite, rasteretite nas. Dodatno, ako nas porezno rasteretite, siva ekonomija pada. Sad se događaju sve češći slučajevi crnih ekonomija, jer jednostavno su ljudi na rubu. To je sad već granično sa psihičkim oboljevanjima. Slično što se događalo i za nove godine, proslave, Božić, sve to, kafići, ugostiteljski objekti nisu radili, pa su bili ti privatni, ajmo reći tako, crni kvarti. Upravo to. Nažalost, pored svega ovoga, nakon svega ovoga, nadamo se da će brojni ugostitelji dočekati kraj epidemije, otvaranje ponovno i rješenje mjera. No, vrlo teško. Nažalost, već su brojni koje smo pazili u prethodnom periodu koji su stavili ključ u bravu i koji su rekli ja više ne mogu. Da. Kakva je trenutna situacija? Znamo li brojke koliko ih je odustalo više od svojih ugostiteljskih objekata i sličnoga? I koliko će možda odustati po vašim saznanjima? Kolege su na izmaku snaga. Mi ne možemo dobiti od Državnog zavoda za statistiku koji je broj u pitanju. Iz nekakvih poznanstva, nekakve osobne privatne komunikacije mi saznajemo svakim danom sve više mojih kolega razmišlja o prekidu svoje djelatnosti. Alternativa kao takva ne postoji. Tu je ključno za istaknuti. Ja sam predsjednik sekcije kafe barova grada Zagreba. To je jako veliki broj u našoj ugostiteljskoj djelatnosti su pripadnici i vlasnici kafe barova. To su vam uglavnom na području Hrvatske mali barovi u kojem su zaposleni članovi obitelji i poneki djelatnik sa strane. Obrtnici u Hrvatskoj jamče svojom osobnom imovinom da će funkcionirati i plaćati svoje obaveze državi i dobavljačima. Svojom osobnom imovinom. Propašće, bankrotiraće, alternative nemamo. Molim vas, vlado, platite mjere. Mjere su 4000 kuna. Kako živjeti sa 4000 kuna? Tako da tu nam se ne piše dobro. Jedini pokazatelj koji mi dobivamo je od Zavoda za zapošljavanje. Svakim danom je novi broj novo prijavljenih na Zavodu za zapošljavanje. Tu je alarmantna situacija.
Spomenuo sam na početku našeg razgovora, mjere su produžene do 31. siječnja. Ne znamo hoće li i dalje se produžiti nakon toga, no ako se to, nažalost, svih nas dogodi, postoji li šansa da ponovno budu prosvjedi, da ponovno na taj način tim nekim mirnim apelom pokušate ukazati da je jednostavno sat otkucao, da više nema dalje? Mi u Osijeku razmišljamo o svim opcijama. Jedna od mogućnosti je ta. Moramo se boriti za svoja prava. Gledajte, mjere za očuvanje potpora radnih mjesta su mjere za nerad. Mi želimo raditi. Dajte nam da radite. Dajte malo više uvažite struku epidemiologa. Dajte se osvrnite na okolne zemlje. Dajte u našem okruženju sličnog smo mentaliteta. Imamo BiH, imamo Srbiju. Upravo to. U Bosni i Hercegovini je policijski sat. Dakle, mjere jesu od 23 sata. Nadalje nema kretanja. No, ugostiteljski objekti rade i sve život najnormalnije teče. Brojke su, ako se čak ne varam, na dnevnoj bazi nešto i niže od hrvatskih brojki, unatoč manjim mjerama. Kako onda to? Mislim, mi smo Ja na neka pitanja nemam odgovore. Ne možemo dobiti službene odgovore. Ja kao laik u zdravstvenoj struci, kao ugostitelj koji sam cijeli život pune 3-4 godine, nemam odgovore na pitanja koja sebi postavljam i struci. Molim vas, dajte nam odgovore. Mi smo nazad pola godine tražili statističke izvještaje na nivou Europe koliki je postotak zaraženosti u našim ugostiteljskim objektima u Europi. Dobili smo podatak jesenas iz Austrije ispod 1%. Mi u Hrvatskoj ne možemo dobiti taj podatak. Ja decidirano tvrdim, ugostiteljski objekti su vrlo sigurna mjesta. Mi smo od ljeta krenuli u vrlo konstruktivne razgovore sa našim stožerom i istaknuli smo da je zdravlje naših građana na prvom mjestu. Svakako, zdravlje na prvom mjestu. Dajte nam alternativu u ekonomskim mjerama. Sa zdravljem se ne pregovara, ne licitira, zdravlje na prvom mjestu. Ja decidirano tvrdim da su naša mjesta sigurna i najmanji izvor zaraženosti. Čak nema ni dokaza je u ugostiteljskim objektima. I nakon cijele te priče, nakon svih mjera, nakon svih minusa koje ste doživjeli zbog svih mjera, ugostitelji su jedni od prvih koji su stali i rekli, evo na Banovini, znamo što se događa, idemo, pomoćemo. Sve ste kroz humanitarnu pomoć skupili, čak i od sebe dali. I ponovno su i ta vrata zatvorili, država je to dala jednoj privatnoj tvrtci i to će se i naplaćivati. Gledajte, kome je dala, ja ne bih o tome, to nije u našoj domeni. Naše kolege su, znači, potres se dogodio u 12:19. U 14:32 je bio naš prvi kamion sa hranom u Petrinji. Mi smo krenuli srčano. Pomogli smo naše bolnice. Kuhali su naše kolege puna dva tjedna našim zdravstvenim djelatnicima u bolnicama širom Hrvatske, u zavodima za javno zdravstvo. Pomogli smo srčano. Mi želimo pomoći, mi želimo biti humanitarci. Eto, tako se dogodilo, nažalost, i taj katastrofalan potres. Tu nema razmišljanja. Srčano smo se skupili. Mi smo u roku 24 sata javilo se 500 kuhara iz cijele Hrvatske. Gledajte, mi ništa ne tražimo za uzvrat. Tu smo do kad god trebamo. Za bilo koju vrste pomoći, ugostitelji su uvijek prvi na licu mjesta. Znate kako se kaže, dobro se dobrome vraća, tako da se nadamo, evo i mi, da će se vama ugostiteljima to vratiti. I vama mogu još jednom zahvaliti na svemu što radite, ali naravno i na gostovanju. Eto, apel našem stožeru, pozovite nas na razgovor. Ljudi su jako isustrirani. Mi stvarno ne znamo sa tim mjerama. Ljudi su psihički preopterećeni. Ne znamo kad ćemo biti otvoreni. Molim vladu, molim stožer, pozovite nas na nove razgovore za popuštanje i otvaranje naših objekata. Hvala vam puno. Hvala vama. Kardinal Bozanić i Porfirije Perić zajedno su obišli Zagrebačku katedralu te crkvu Svetog Preobraženja na Cvjetnom trgu te svjedočili štetama nastalim u razornim potresima, kako u ožujku, tako i u prosincu prošle godine. Svim Zagrepčanima poručili su kako je ovo izazovno vrijeme u kojemu trebamo poticati na zajedništvo koje nas jedino može voditi ka boljim vremenima. Dva velika potresa oštetila su dvije velike zagrebačke katedrale, onu katoličke crkve i onu pravoslavne. Ovoga puta smo se sastali da razmenimo iskustva, da pogledamo u oči sa izazovima koji su zadesili čitavu našu zemlju. Pre svega s jedne strane imamo pandemiju koja i dalje neumitno pred sobom ruši ljudske živote, ali dodatno smo suočeni ovdje i sa evo već toliko uzastopnih potresa za koje ne znamo kada će prestati.
No, nažalost, nisu jedino katedrale nastradale. Potres je urušio, ali i djelomično oštetio brojne druge sakralne objekte. Na prostoru Banije postradalo je negde 7 ili 8 hramova. Dva su potpuno srušena, a ostali hramovi su veoma oštećeni. Sve zajedno ovdje na području Zagrebačke nadbiskupije od potpuno porušenih do ranjenih dolazimo do nekih 80 crkava i do nekih 69 crkvenih objekata. Dva vjerska predstavnika obišli su katedrale kao znak uzajamne podrške vjernicima i katoličke i pravoslavne vjeroispovijesti. Mi ovdje hodamo kao vjernici, kao biskupi, koji u isto vrijeme gledamo na potrebu i na patnju ljudi, ali i na pomoć koja dolazi od Boga. U izazovnim vremenima pokazali smo svoju ljudskost, zajedništvo koje je na stranu maknulo sve podjele i razlike, čovjek uz čovjeka i veliki i mali, svi zajedno za one koji trebaju pomoć. Ja bih želio još samo naglasiti da smo svjedoci jedne eksplozije dobra koja se očitovala prošlih dana i to bez obzira sa kojih strana je došlo i to dobro koje se očitovalo, ono nas poziva da sa jednim pouzdanjem gledamo u budućnost i trebamo postaviti pitanje što nam Bog poručuje ovime što se događa. Zima je pokazala zube. Stigao nam je prvi ovosezonski ledeni val s dnevnim temperaturama svega nekoliko stupnjeva iznad nule i s debelim minusima tijekom noći. Našeg prognostičara Kristijana Božarova pitali smo do kad ćemo se smrzavati, kolike minuse možemo očekivati narednih dana i hoće li biti snijega. Pogledajmo što nam je rekao. Hladno vrijeme koje nam je pristiglo proteklih nekoliko dana nastavit će se i do kraja tjedna, no moram naglasiti jednu stvar, kriteriji za zimu su nam se značajno smanjili. Naime, temperature koje imamo sada i koje ćemo imati do kraja tjedna nisu ništa posebno za najhladniji mjesec u godini, a to je upravo siječanj. Dva su glavna preduvjeta da imamo posebno niske temperature krajem ovog tjedna, a to su snijeg na tlu i vedra noć. U Zagrebu snijega na tlu više nemamo i vjerojatno ga nećemo ni imati, jer su moguće samo male snježne količine do kraja tjedna, a i noći neće biti potpuno vedra, što znači da se na širem zagrebačkom području do kraja tjedna mogu očekivati noćne temperature najniže do minus 10. U samome gradu bit će to vjerojatno i nekoliko stupnjeva više, bliže minus 5. U široj okolici, po nizinskoj Hrvatskoj i osobito u gorskim krajevima, temperatura može u nekim jutrima krajem tjedna pasti i do minus 13, minus 14, ali to će biti rijeđa pojava. Najviše dnevne temperature uglavnom će se kretati oko nule ili u laganome plusu, a što se oborina tiče, bit će to većinom suho vrijeme, samo uz kratkotrajne nalete snijega, ono što možemo nazvati pljuskovima snijega. Kad dohvatimo najniže temperature krajem ovoga tjedna, već u sljedećem tjednu na vidiku je popuštanje hladnoće i značajniji porast temperatura. Nema zime za Eskime, ali niti za djecu. Iako je u našu zemlju stigao prvi ovosezonski ledeni val, kao što smo čuli u prethodnom prilogu, najmlađi uživaju u zimskim radostima na Cmroku, popularnom zagrebačkom sanjkalištu. A
A preko ledenog vala i smroka dolazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana većinom suho uz naoblačenje sa sjeverozapada. Vjetar slaba, temperatura zraka između 0 i 2 Celzijeva stupnja. Na večeri tijekom noći malo hladnije. Bioprognoza će i nadalje biti relativno povoljna. Pogledajmo još i kako će nam vrijeme biti sutra. U našem će gradu biti suho i djelomično sunčano. Vjetar slab do umjeren zapadnih smjerova. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 7 do minus 2, a najviša dnevna tek između 1 i 4 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će tijekom cijeloga dana biti relativno povoljna. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta, a odmah nakon njih i našu emisiju Zoom Zagreb. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Budite odgovorni i čuvajte zdravlje. Ugodnu večer i doviđenja.